Junak našeg idućeg priloga jedan je pučki pjesnik. On je autohtoni Hrvat iz Vojvodine. Objavio je 20-ak knjiga, a u njima govori o obitelji, životu, ljubavi i domovini. Gospodin Ivan Bonos u Zagrebačke Sesvete doselio je 1991. iz Staroga Slankamena, mjesta na obali Dunava. Kaže da je prvi prognanik iz Srijema. Njegova ljubav prema poeziji seže u mlade dane, kada je samouko počeo pjevati i pisati stihove. Djelovao je u kulturno-umjetničkom društvu Stjepana Radića u Slankamenu, gdje je kroz dramsku i glazbenu sekciju počelo njegovo javno djelovanje. Ivan Bonos, to prezime Bonos, dakle nije nadimak, nego baš prezime. To je baš moje prezime, Bonos. Kako bismo to preveli? Pa dobar. Dobar. Znači Ivan Dobri. Ivan Dobri, da. Objavio je 24 zbirke pjesama, a 25. je spremna za tiskanje. Njegove pjesme nadahnute su raznim životnim temama. Uglavnom, kad iziđem vani, poljoprivrednom zemljom, travom, ljubavi, ženama, pa i raznim dogodovštinama u selu i u gradu. Nema većeg kulturno-umjetničkog društva ili zavičajnog kluba u Hrvatskoj u kojem Ivan Bonos nije nastupio, i to kao volonter. Ja sam stalno bio vani, nastupao i bila je obitelj dobrano tu ugrožena zbog moje mlađe, jer sam čitavog života nastupao daleko prije rata. U vrijeme Domovinskog rata dragovoljno je nastupao diljem Hrvatske. Za osobiti doprinos razvitku i ugledu Republike Hrvatske i dobrobiti njezinih građana, Ivan Bonos odlikovan je redom hrvatskog pletera. Jutro sam se radovala suncu, što mi rudi ko jabuka zlata, te zahvata vodu na Dunavcu, pa je nosi pred nebeska vrata. Gledam sunce što mi rosi njivu, dok već klasjem žitu pletem grivu. Žito mi se penje do pojasa, a ševa mi pjeva iz sveg glasa. Sunce hita do svoga zenita, ja iz žita idem bremenita. Tu sam nikla, tu ponikla, tu i ljubiti sam svikla, tu i svoje produžit ću pleme, moj voljeni i kićeni Srijeme.